sindikatu državnih i lokalnih službenika što ste našli vremena za ovaj razgovor. Mi smo uistinu svi sa liste prve izborne jedinice koja obuhvaća, kao što znate, veliki dio grada Zagreba, osim nekih krajnjih istočnih dijelova i krajnjih južnih dijelova i na zapad Zaprešić još 7 općina bližeg Zagorja. Tome gotovo cijeli Zagreb je obuhvaćen upravo u toj prvoj izbornoj jedinici, a kako se puno toga vezano uz vaš sindikat zbiva u Zagrebu, onda vjerojatno ste zainteresirani i za to, ali naravno to ima i reperkusije, ja bih rekao, i na ostale dijelove Hrvatske. Budući da meni to nije uže područje, ja ću doslovno reći 2 rečenice, onda prepustiti mojim kolegama koji su puno kompetentniji za to, prvenstveno gospodinu Mlakaru i docentu Ćoriću. Ono što ja imam potrebu reći je zapravo se svodi na to. Vi znate da predizborne kampanje su uvijek takve kakve jesu i uvijek se pokušavaju dići malo temperature, pokušavaju se dizati tenzije, pokušavaju se ponekad čak i na način koji ja osobno nikad ne mislim da je dobar, nekakvim agresivnostima ići i tako dalje. Mi mislimo da to nije dobro, da treba prvo razgovarati sa ljudima, da treba saslušati što ljudi misle, da treba eventualno i program koji mi imamo, nažalost ga strana naših suparnika glavna nema, mi ga imamo, mi smo 2 godine negdje radili otprilike na njemu u Hrvatskoj, nije nama niko to drugi radio, mi smo imali naravno savjetnike i konzultante i iz Bavarske i iz Slovačke i tako dalje, ali taj program je rađen u Hrvatskoj i naravno da on obuhvaća sva područja, ja bih rekao, života, pa onda i ono koje je vama najzanimljivije. Ali kad o tome govorimo, htio bih samo vrlo jasno reći nešto, a to je da se u medijima, očito u predizborne svrhe, pokušavalo stvoriti dojam da se mora otpuštati tisuće i tisuće ljudi iz javne službe, dakle državnih i lokalnih službenika, jer je to glavni problem Hrvatske. Vrlo jasno želim reći, mi mislimo da to nije sigurno glavni problem Hrvatske. Glavni problem Hrvatske, kako mi mislimo, je gospodarstvo koje je upropašteno i glavno područje je demografija koja je usko vezana sa gospodarstvom, jer ako nas bude 1 milijun manje za 20 godina, onda će biti velikih problema, jer onda i ako dođu investicije neće imati ko raditi i tako dalje. Dakle, to je jedan začarani krug. Prema tome mi mislimo da su to glavni problemi, da postoji potreba da se stvari u državnoj upravi promijene, to je nedvojbeno. Ali ja mislim da i vi to mislite, ali ponavljam, sigurno nije način taj da se licitira sa time da li treba otpustiti 10, 20 ili ne znam koliko tisuća ljudi i to će riješiti problem. Kao što se pokušava nametnuti kao rješenje, posebice od medija kontroliranih od vladajućih, i imputirati da ćemo mi to napraviti. Ja vrlo jasno kažem nećemo. Državnu upravu treba učiniti efikasnijom prvenstveno, dakle učinkovitijom, a ni u kom slučaju nije rješenje nekakvo paušalno otpuštanje hrpe ljudi i misliti da će to riješiti problem. To zapravo je jedan od, ja bih rekao, primjera kako se mogu u predizbornoj utrci izazivati sukobi i podjele nepotrebno. Mi mislimo da nije dobro u Hrvatskoj, koja je onako opterećena cijelim nizom problema, poglavito, opet kažem, gospodarskih, ali i u drugim sferama života,
opet stvarati podjele, opet stvarati nekakve razdore, opet stvarati situacije, a moram citirati, mi ili oni. Mi ne mislimo da treba biti mi ili oni i zato je naš slogan, kao što znate, zajedno za jaku Hrvatsku. Mi mislimo da u kriznim vremenima, a ovo jesu krizna vremena, ozbiljna je kriza, htjeli to priznati ili ne vladajući, trebamo biti zajedno i trebamo se truditi da učinimo svi zajedno Hrvatsku jakom gospodarski, jakom ako hoćete međunarodno, jakom u svakom pogledu. Evo, imao sam potrebu dati naglasak na ta dva aspekta jer se oni tako na jedan strašno pojednostavljeni način, da ne kažem vulgarizirani, provlače po medijima i svako toliko bacaju nekakve bombice, a sad bih prepustio riječ ljudima koji puno više od mene o tome znaju. Evo, zamolit ću prvo čovjeka koji je puno proveo u upravi, gospodina Mlakara, da on kaže nešto više. Hvala lijepa, dobar dan prije svega svima. Evo, akademik Reiner je napravio uvod, možda nekoliko stvari da posebno akcentiramo jer mi se čine da su bitne i zamislili smo ovo kao nekakav interaktivan sastanak. Nismo došli ovdje pričati velike političke parole, željeli bismo i vas čuti i na neki način izaći s ovog sastanka bogatiji za neko zajedničko mišljenje, a vjerujem da do njega možemo doći. Motiv, vjerovali ili ne, jedan od motiva za ovaj sastanak je i činjenica da mi vrlo teško dobijamo prostora u medijima. Sve ono što smo željeli slati kao svoje poruke i u vrijeme ove vlasti i sad u predizborno samo ili čak promidžbeno vrijeme, naše poruke ne mogu doći do javnosti tako jednostavno kao nekih drugih, pa je onda ovo način da se obratimo ciljanim skupinama u društvu da bismo sa sigurnošću prezentirali ono što držimo da je akcent naše politike i da stojimo u krajnjoj liniji iza onih riječi koje smo danas spremni izgovoriti. Vaši čelnici s kojima ja imam nekog iskustva i u pregovaranju su to odmah dobro razumjeli i u krajnjoj liniji rekli mi ćemo to sve snimiti jednog dana, na vlasti ćete moći dokazati ono o čemu ste govorili ranije. Želim reći da nismo mi ovdje došli jeftinom demagogijom kupovati glasove državnih službenika. Željeli smo s vama podijeliti ono što držimo da nije valjalo u ove 4 godine, ali osobito smo željeli poslati poruku da ono što se u medijima pripisuje našoj domoljubnoj koaliciji kao politika je u stvari politika naših političkih protivnika. Lansiraju se priče koje nigdje niti u jednom kutku našeg programa se nisu nikad mogli iščitati. Dakle, prvo i osnovno ono što svi odavno već pričaju, da država ima glomaznu, dobro plaćenu, sporu i tako dalje birokraciju, da je to rak rana hrvatskog društva. Rekao je gospodin Reiner da je to osnovni problem nekakvog zamaha u državi, mi to nikad izjavili nismo. Ali smo rekli, kao što ste vjerojatno i vi u svojem stažu dosta puta čuli, da mi trebamo modernu, dobro plaćenu, efikasnu i po mjeri nekakvu malu državnu upravu i to je nekakav cilj koji ja slušam barem 40 godina do kojeg još očito nismo došli. Osnovna je naša poruka i u ovim izborima i bit će poruka naše politike. Mi želimo državnu upravu, to znači naravno i lokalnu samoupravu, ali i čitav javni sektor, svih javnih službi. Želimo ih postaviti kao servis građana, a ne kao produženu ruku državne vlasti. To je temeljni princip na kojem ćemo graditi sutra kad dođemo na vlast državnu upravu. To znači da ćemo pokušati u državnoj upravi uvesti one moderne tehnologije koje su na neki način uvijek obilazile državnu upravu, ali su se pokazale često puta u gospodarstvu kao dobar način upravljanja.
a to znači mjerenje rezultata rada svih državnih službenika, ono što je moguće, da ne idemo sad u detalje kako ćemo, gdje i što mjeriti, postavljanje mentorskog sustava za koje držimo da je neophodan i razvoj karijera onoga što u državnoj upravi, nažalost, usprkos svemu do sada nismo uspjeli postići. Da mladi ljudi uopće postanu svjesni da mogu stanovitu profesionalnu karijeru napraviti u državnoj službi. Kad govorim o državnoj, mislim pritom naravno i na lokalnu, da ne moram stalno obrazlagati, da u trenutku započinjanja nekakvog svojeg staža u državnoj upravi oni mogu sa stanovitom dozom sigurnosti vidjeti razvoj svoje karijere negdje do predumirovljenja. Ono što smo često puta govorili da postoji u medicini, naša državna uprava do danas nije uspjela stvoriti nekakav logičan kriterij napredovanja da vi ako se odlučite za jedan karijeru, profesionalni razvoj u državnoj službi, da znate kad ste došli sa mjesta vježbenika možete očekivati, a ne ulazeći u političke vode, da je vaše vrhunsko mjesto do kojeg možete dogurati nekad ono zašto smo se trudili, profesionalno mjesto, da kažem, u tom sustavu pomoćnika ministra, koji je sad opet politiziran, da ne obrazlažem detalje, to je sve ono što se mora promijeniti. Mi ćemo pokušati napraviti, dakle imamo već modele kako se radi razvoj karijera u državnoj službi i pokušat ćemo napraviti ponovo, mada neće biti po prvi puta, Zakon o platnim razredima gdje ćemo pratiti plaće državnih službenika prema nekim unaprijed utvrđenim kriterijima. Drugim riječima, željeli bismo, možda vam to opet izgleda jako ovako utopijski, napraviti depolitiziranu državnu službu, barem njenu srž koju moramo zaštititi od političkih utjecaja. Svjesni smo da su protekle 4 godine dodatno ispolitizirale i onako ranjivu državnu službu. I znamo za sve dovođenje ljudi podobnih bez kriterija, od onih kabinetskih zapošljavanja koja se sad nastoji zamagliti pa utrpati te ljude u državnu službu, do ne znam čega. O tome podaci postoje, zato to želim javno reći i takve ljude ćemo, odnosno takva radna mjesta, posebno vidjeti da se ne bi dogodilo da su ljudi bez kriterija ulazili u službu, preskakali druge ljude koji su marljivo godinama radili, stjecali neke vještine i uvijek ostali na marginama jer je politika uvijek odlučivala o tome što bi se dogodilo. Posebno se zahvaljujem i to mi daje dodatan motiv govoriti o još nečemu što u početku nisam mislio. Bez da hvalimo nekakvu raniju vlast, ali pokušali smo formirati posebnu instituciju koja se zvala državna škola. Državna škola za upravu je trebala biti samostalna institucija koja je morala dati moderan način razmišljanja i moderne vještine službenicima koji već rade u državnoj upravi. Dolaskom Kukuriku koalicije ta škola je u najblaže ocjenu koju mogu dati jednostavno odumrla. Toga više nema. Svi razvojni projekti koji su postojali su nestali. Mi smo ponovo izgubili 4 godine kvalitetnog rada sa državnim službenicima da bi uopće oni mogli biti kompetitivni sa ljudima koji vrlo često izvan državne službe ulaze u državnu službu. To govorim zato jer znam za sve što se događalo oko državne škole za upravu i kako to izgleda. Mislim da su rezultati i što se toga tiče potpuno porazni. I umjesto da smo iskoristili ne samo činjenicu da imamo posebnu instituciju, da smo koristili iskustva europskih zemalja, da smo koristili europske fondove koji su vam za edukaciju, rekao bih, uvijek širom otvoreni, mi smo se potpuno lišili mogućnosti da se dodatno educiramo i da dobijemo ljude kakvih nam u državnoj upravi nedostaje. Današnja slika
mogu govoriti iz prve ruke, je puno poraznija nego što je bila prije 10 godina. Danas vlada ima, recimo, Ured za zakonodavstvo koji je propustio iz vlade u Sabor takvih, oprostite na izrazu, imbecilnih propisa da ga se ne bi sramili ni neki puno luđi režimi od ovog našega. Isto tako, dobili ste nekompetentne ljude na vrlo odgovorna mjesta u državnoj upravi, što svi vi znate, ne moram vam o tome govoriti, i dobili ste plejadu novih ljudi koji će sutra ispasti žrtve nekakvog sustava ako se pokaže da oni ne odgovaraju normalnim, kvalitetnim kriterijima za rad u državnoj službi. To se događa. Pratio sam često puta, zahvaljujući evo agilnosti gospodina kuhara koji voli to staviti u jednu još svoju onako zanimljivu formu, rješenja recimo iz Ministarstva socijalne skrbi, što se sve događalo, kako se zapošljavalo protivno zakonu, kako su se antidatirala rješenja, bilo za zapošljavanje, bilo za otpuštanje s posla. Znamo vjerojatno samo vrh ledenog brijega što se događalo u Ministarstvu vanjskih poslova, ne znam da li neko od vas ovdje ima s tim veze, kako su se tamo zapošljavali ljudi, a da ne govorim što se događalo u jednoj vrlo osjetljivom dijelu, a to je diplomatska služba i što smo sve dobili da nas predstavlja izvan zemlje. Prema tome, da ne govorim o Ministarstvu uprave, reći će da zloupotrebljavam informacije koje imam. Svi ljudi koji su kvalitetno radili svoj posao, a vjerujem da mogu barem umjesto matematičara sa svoje nekakvog pravnog iskustva reći da je postojao jedan kvalitetan kadar u Ministarstvu uprave, svi su razjureni ili su degradirani barem za 2 stupnja dolaskom nove vlasti. I to se, htjeli oni priznati ili ne, nažalost vidi i u zakonskim prijedlozima koji su iz tog ministarstva dolazili. Ministarstvo uprave je postalo poznato jedino po zakonu o istospolnim brakovima. Čini mi se, nisu čak radili ni zakon o plaćama državnih službenika, da o drugima ne govorimo. Mi smo ovdje rekli da ćemo u ovom razgovoru govoriti i o državnim službenicima i o lokalnima, s obzirom da je to segment iste priče, da je to segment onoga što se tiče javnih službenika. Uvjeren sam da ćemo kriterije koje uspostavimo za državne službenike, za lokalne, evo tu je gospodin Turk koji osim što je gradonačelnik Velegrada Zaprešića, on je i predsjednik udruge gradova i ima iskustva i svakodnevnog o tome kako se na lokalnoj razini zapošljavalo s obzirom na političku podobnost ili političku vlast na lokalnoj razini, pa do činjenice da smo izgubili sve kriterije. Izgubili smo kriterije na razini države, izgubili smo kriterije naravno i na lokalnoj razini i potpuno smo sve obojili, usuđujem se reći, jeftinom politikom. Ako ste pratili zakonodavne aktivnosti, sigurno ste pratili, došle su do vas, niste mogli na isti način pratiti ono što smo mi u Saboru govorili kod donošenja svih tih zakona i s koliko smo kritike dočekali sve zakone i glasovali protiv njih, ali nažalost s premalim brojem glasova. Učinjeno je sve da se dodatno degradiraju i državni službenici i službenici na lokalnoj razini. I jedino kada se u Saboru protekle 4 godine govorilo o državnim službenicima, govorilo se kao o smetnji daljnjem razvitku države i čak brani za ozbiljne investicije. Pritom, nitko od tih kritičara nikad nije rekao da je nemoguće, ako parlament godišnje donosi 7 ili 10 tisuća zakona, da je gotovo nemoguće u takvim okolnostima u državnoj službi raditi. A pritom, neću uopće govoriti o tome da od tih 10 tisuća zakona polovina je nerazumljivih zakona, da su to zakoni koje ne može primijeniti ni službenik, niti oni na koje se ti zakoni odnose, a da se preko 80% zakona donijelo po hitnom postupku, što znači da i mi kao zastupnici smo imali 2 dana prilike vidjeti, pročitati, reagirati i eventualno
glasovati, odnosno odlučivati se uopće o tom zakonu. To je nekakav širi okvir onoga u čemu smo se mi kretali. Mislim da ovako kako se vladalo osobito u segmentu državne službe, a to pokriva i sve zakonske prijedloge što sam govorio, je vlast kakvu je nemoguće ekskulpirati od odgovornosti. To što se dogodilo sa sustavom, sustav je de facto dodatno razoren. Želim vam to reći jer mislim da je jako bitno za ovu temu. Mi smo, pregovarajući o ulasku u Europsku uniju, imali jedno od mjerila da depolitiziramo državne službe. Ono što smo godinama pokušavali, jedva smo uspjeli, prvo zakonski regulirati da rang pomoćnika ministra mora biti stručna, a ne politička funkcija. Nije prošlo, ja mislim, ni 2 mjeseca od dolaska Kukuriku koalicije, to su ponovo postala politička imenovanja, politička postavljenja i mjesta za političko uhljebljivanje. Samo po sebi to ne bi trebalo smetati, da to ne znači da smo struku u državnoj upravi stisnuli za još jednu stepenicu niže, što znači i što se tiče plaće, i što se tiče prava, i što se tiče uopće mogućnosti utjecaja na bilo kakve propise. I danas je rezultat ovo što imamo, jedan rusvaj u zakonodavstvu koji je gotovo nemoguće riješiti preko noći. U svim diskusijama što raditi, predložio sam, ne znam je li je to uopće javno pametno reći, da sve zakone stavimo izvan snage jer ljudi više ne znaju, čujem i od odvjetnika i od sudaca, koji je zakon na snazi, što treba primijeniti. Zakon o porezu se mijenjao, ovaj opći porezni zakon, mislim 46 ili 47 puta u 4 godine. To je nemoguće pratiti, osobito ako to podrazumijeva, vrlo često podrazumijeva podzakonske provedbene propise i tako dalje i tako dalje. Smisao našeg obraćanja, a vi me prekinite kad god mislite da bi trebalo o nečemu razgovarati. Smisao našeg obraćanja je da vam prvo jasno kažemo: naša politika nikada nije bila, niti će biti dok mi imamo u njoj pravo sudjelovanja, bilo kakvo oglašavanje da ćemo otpuštati ljude iz državne službe jer su oni prekobrojni. Mi u krajnjoj liniji znamo broj državnih službenika i to o čemu se lupeta u javnosti, da oprostite na izrazu, nema veze sa stvarnim stanjem. Dakle, onom što mi nazivamo državnom upravom držimo čak da bi ona mogla biti i šira, ali u svakom slučaju bi morala biti drugačija. Mora postojati načina uvesti u naše zakonodavstvo objektivan sustav mjerenja rada državnih službenika, jer će on jednog dana zaštititi te ljude od samovolje i javnih istupa, lupanja kad god se ko sjeti po državnim službenicima, i s druge strane samovolje od otpuštanja ili dovođenja drugih ljudi koji ne ispunjavaju niti kriterije pismenosti da bi u državnoj službi radili. Mi to moramo jasno reći, da niko ne bi sutra gradio svoje političke pozicije na tome da želi interpretirati nešto što mi iz HDZ-a i naše koalicije nismo rekli. Ali da ćemo uvesti mjerila rada, ali i vrednovanje toga rada, ono što smo davnih dana tražili da se uvede dodatni oblik plaćanja rada onih koji rade, odnosno, ako hoćete, novčano kažnjavanje onih koji ne rade svoj posao adekvatno, to ćemo sigurno napraviti. Nećemo napraviti sami po sebi. Ja mislim da ova dva svjedoka barem mogu to potvrditi, da u vrijeme dok smo mogli donositi i predlagati zakone, da smo sa sindikatima itekako pregovarali oko mjera koje ćemo unijeti u zakon. Da im tu ne dižem nikakav spomenik, ali zahvaljujem im se, jer koliko god su bili teški pregovarači, s druge strane bili su objektivni ljudi koji su mogli prihvatiti da i država kao poslodavac mora imati kriterije po kojima će vrednovati rad u državnoj službi. Dakle, nisu branili bez ikakvih argumenata državne službenike i mogućnost da oni u konačnici budu i otpušteni iz državne službe ako svoj posao ne rade na zadovoljavajući način. Mislim da je to bila jedna vrijednost
kada je HDZ koliko toliko, a tada još jako puno sudjelovao u vlasti. I zato sutra kad dođemo, radit ćemo po istom principu, princip koji mi se čini da u 4 godine ne postoji. Ja od ove vlade nisam vidio, osim svađa, da je i s kim razgovarala ozbiljno, a kamoli da je uzela u obzir ono što su sindikati od njih tražili. Da ja vas tu ne zatupim, jer će vam se sklopiti oči ovako kak ja nastavim, ja bih mogao sad o tome pričati vjerojatno danima. Volio bi čuti i vašu reakciju, ali volio bih dati priliku i kolegi Tomislavu Ćoriću, koji za razliku od mene razumije ekonomiju i matematiku, da i on kaže svoja stajališta koja će vjerojatno nadopuniti i pojasniti ovo što sam ja govorio više s ove nekakve pravno-praktične strane. Hvala vam lijepo. Evo, ja ću iskoristiti još jednom prigodu da vas sve zajedno pozdravim. Hvala gospodinu Mlakaru na ovako iscrpnom obrazlaganju tematike. Ja ću se držati ekonomije, budući je to nekako moje područje, posebice PDV. Vrlo kratko. Dakle, Hrvatska demokratska zajednica je u kreiranju platforme buduće ekonomske politike nakon dugo promišljanja odabrala model i platformu socijalno-tržišne ekonomije. Zašto je to tako? Mi se danas nalazimo, nakon 25 godina od kreiranja hrvatske samostalnosti, nalazimo se još uvijek kao ekonomija u dubokoj fazi tranzicije, koja nije dovršena. I to možemo vidjeti na svakom koraku. Postavlja se pitanje kako i na koji način želimo dalje. Model socijalno-tržišne ekonomije jamči upravo jedan dobar omjer, recimo to tako, tržišnog ponašanja koje nam je potpuno jasno, ja pretpostavljam da nam je svima jasno, potrebno nam je u ekonomiji. Zašto? Zato što je to jedini način da pariramo zemljama u okruženju i da postignemo stopu gospodarskog rasta koju želimo, a s druge strane ova socijalna komponenta jeste komponenta koja jednostavno mora jamčiti određena socijalna prava našim građanima, radnicima, nezaposlenima itd. U tom kontekstu naš ekonomski model nije, ja bih rekao, ništa složeniji nego što to bi trebalo biti. Mi nismo u našoj suradnji sa IFO institutom i ostalim partnerima htjeli izmišljati toplu vodu. Gospodarski rast Hrvatske apsolutno se može temeljiti prije svega na iskorištenju neafirmiranih kapaciteta koje ova zemlja zasigurno ima. U čitavom nizu sektora, zgodan primjer, jutros je Matica hrvatskih sindikata organizirala jedan okrugli stol u makroekonomskoj politici, pa smo raspravljali na razne teme. Zgodan primjer je sektor poljoprivrede koji nema veze s našom današnjom temom, ali tu možemo vidjeti kako nelogično postupamo. U ovom trenutku 58% zemljišta koje je u državnom vlasništvu je neobrađeno. S druge strane, Hrvatska uvozi milijarde i milijarde kuna hrane. Takvih nelogičnosti u svakom sektoru ima niz. No da se vratimo na područje koje je ovdje, vjerujem, svima od najvećeg interesa. Dakle, naša ideja reformi i općenito promjene paradigme jeste također vrlo jednostavna. Preuzimanjem odgovornosti za Republiku Hrvatsku mi želimo da svi zajedno preuzmemo odgovornost za naš djelokrug poslova. Kako vlada s jedne strane, tako poslodavci s druge strane, sindikati, dakle službenici sa treće strane. Ukoliko svak ne odradi ono što može u svom djelokrugu poslova, mi ne možemo tražiti šansu visokog gospodarskog rasta u Hrvatskoj. Dakle, dijalog, odgovornost svih za ono što je djelokrug poslovanja. Do sada to vrlo često, nažalost, nije bilo tako. Moguće je da se ove neke riječi koje će ovdje danas biti rečene, da će biti doživljene kao floskule. Transparentnost procesa, odgovornost, zvuči vrlo poznato. Međutim, hajmo se zapitati da li u posljednje 4 godine imamo odgovorno ponašanje na svim razinama. Onaj tko kaže da je to tako i da smo svi bili odgovorni u svojim pozicijama, baš svi u ovom sustavu, onda nešto ne štima. Onda očito taj sustav sam po sebi ne valja. I ja vjerujem da to nije bilo tako. Ja sam duboko uvjeren da može bolje. U tom kontekstu i naše pozicije
prema javnom sektoru su vrlo jasne. Dakle, nemoguće je tražiti otpuštanja, odnosno racionalizaciju broja ljudi u javnom sektoru ukoliko nismo ispravili sve nelogičnosti u njegovom poslovanju. I zato ne postoji ni jedan jedini razlog. Dakle, prije svega, transparentni procesi, jasno određeni procesi, ukidanje uduplavanja. Mi danas u Hrvatskoj imamo desetke i desetke agencija za koje ne znamo zašto postoje. Mnogi ne znaju zašto one postoje. Jel? Postoju po nekim posebnim pravilima, jel? Uz posebne uvjete, potpuno, recimo to tako, odvojene od funkcije ministarstava na koje se navezuju. Jel? Vrlo često dolazi do preklapanja nadležnosti, odnosno čak i veći problem kad za neka područja nitko nije nadležan. Područje poljoprivrede je opet zgodan primjer za to. Dakle, onog trenutka kada se paralelni sustavi dokinu, onog trenutka kad se uspostavi transparentnost odlučivanja i procesa, tog trenutka možemo vidjeti da li sustav, javni sektor, odnosno da li službe u javnom sektoru djeluju ili ne djeluju na optimalnoj razini s obzirom na broj ljudi. Danas pričati o tome bez podrobne analize apsolutno nema nikakvog smisla. Jel? I svi oni koji zazivaju jedan takav model, iz moje perspektive ne anticipiraju činjenicu da Hrvatska nije ekonomija sa 30 ili 40 tisuća dolara per capita, dakle 3 ili 4 puta jača nego što danas je, jer se efikasnost, odnosno konkurentnost u takvim ekonomijama koje su sve svoje komparativne prednosti iskoristile može postizati smanjenjima u javnom sektoru. I ona se i postiže. Jel? Ti modeli upravo zato i počivaju na takvim idejama. U Hrvatskoj, koja danas, pored poljoprivredne proizvodnje, ima situaciju da u turističkom sektoru više od polovice hrane koristimo iz uvoza. Evo, to je sad turizam, jedan drugi sektor. Jel? Imate situaciju da industrijska proizvodnja koja ima određeni potencijal je potpuno ugašena. Jel? Iz ne znamo kojih razloga. I tako dalje, i tako dalje. Imate situaciju da Luka Rijeka, koja je 8 dana bliža od Luke Hamburg, bilježi 30 ili 40 puta manji promet od iste te Luke Hamburg. A 8 dana je bliža za robu iz dalekih zemalja prema Europi od Luke Hamburg. Znači, količina nelogičnosti u našem sustavu danas je ogromna. Samo njihovim ispravljanjem mi možemo naprijed i možemo postići ono što želimo bez da se bilo koja od skupina, pa onda i zaposleni u javnim državnim službama na neki način oštete. Ja mislim da zato uopće neće biti potrebe. Ja? Međutim, kažem, to je naše viđenje, možda netko misli drugačije, jeli, mi dopuštamo raspravu po svakom od ovih pitanja. Naravno. Ja? Da će biti teško, bit će. Zašto? Zato što je Hrvatska jednostavno uninana u letargiju i apatiju u ovom trenutku. Ja? Naša lica to pokazuju. Mi smo svi umorni od želje da bude bolje. Međutim, nažalost, u ovom trenutku, ja ne znam, možda netko osjeti, to nije evidentno. Ja? Mi smo već 7 godina u lošoj ekonomskoj poziciji. I to nas je sve iscrpilo. Ja? I ekonomiju, i bankarstvo, ako želite, financijski sektor. Nitko u ovom trenutku ne egzistira na nekoj sjajnoj razini u Hrvatskoj. Ja ne poznajem taj sektor kojem je dobro. Ja? A treba se pokrenuti, treba napraviti nešto bolje. Da li je moguće? Apsolutno je. Da li će biti jednostavno? Apsolutno neće, jer smo 25 godina dolazili u ovu poziciju u kojoj smo sad. Jel? Dakle, imali smo jedan ekonomski model koji je potrošen, moramo ga promijeniti. Da li se može preuzeti odgovornost? To je sad na svima nama. Jel? Sustav plaća, adekvatnog nagrađivanja, to je nešto što jednostavno, iz moje perspektive, a vjerujem iz perspektive gospode koji su to spomenuli, to je nešto što je potpuno normalno i potpuno logično.